Audio knjiga Veličanstveno, priča o ljubavi, suosjećanju i realnosti. Poglavlje 7.1. Put, 4. dio. Anica je gledala svoga sina i energiju svoje ljubavi i dobronamjernih misli usmjerila je Davorovoj budućnosti. Poželjela mu je da uvijek bude sretan, zdrav, uspješan, da ima sve što mu je potrebno, da vodi plemeniti i ispunjen život. Željela mu je da svoj nikada ne učini nesretnim, da nikada ne njeguje ljutnju, ljubomoru ili pohlepu, te da umjesto toga uvijek njeguje ljubavi i suosjećanja. Te su misli ispunile Aničino tijelo neizmjernom radošću. Testirala je kako bi se osjećala da tu ljubaznu, dobronamjernu energiju usmjeri prema suprugu Nikoli, svojim roditeljima i ostalim ljudima do kojih joj je stalo. Bila je to blagotvorna praksa u kojoj je jako uživala. U mislima joj se pojavila i iritantna kolegica Eleonora. Anica je postala znatiželjna može li tu ljubaznu, dobronamjernu energiju radosti usmjeriti prema Eleonori. Pogled na zajednički rad životinja pored korita jezera rekao joj je: radost zbog tuđe sreće nije selektivan proces. Radost ne bi trebala biti pristrana. Radost, ljubav i suosjećanje prostrane su sveobuhvatne ekspanzivne kvalitete koje se temelje na spoznaji da svi ljudi žele biti sretni. Radovanjem zbog tuđe sreće poštujemo tu želju, uklanjamo ljubomoru i zavist jer su te emocije gorivo za tugu, nezadovoljstvo i mentalnu patnju. Tuga, nezadovoljstvo i mentalna patnja čine nesretnim, a to nije naš cilj. Upravo suprotno od toga, naš cilj je sreća. Anica je za početak prvi put u životu probala usmjeriti dobronamjerne, ljubazne misli prema svojoj kolegici Eleonori. Poželjela joj je da bude slobodna od bilo koje boli, briga i patnji koje je čine nesretnom. Poželjela joj je sreću, zdravlje, uspjeh, da ima sve što joj je potrebno za radost i sreću. Anica je željela da Eleonora dosegne takva emotivna stanja, jer tada bi postala ljubaznija prema drugim ljudima. Razmišljala je i o Eleonorinim uspjesima i pohvalnim postignućima i pokušala je pronaći radost u tome. Anica je to radila prvi put i nije joj bilo lako, jer je puno lakše bilo čak i u mislima kritizirati Eleonoru. Ipak, uspjela je i to joj je donijelo veliko zadovoljstvo i mir u srcu. Pojavilo se pitanje, može li ovakvo razmišljanje zaista utjecati na Eleonoru i ostale? Anica je odmah intuitivno dobila i odgovor. Možda može, a možda i ne može, ali takvo razmišljanje sigurno može utjecati na moje misli, riječi, na moje akcije i transformirati ih da postanu toplije i ljubaznije. U ovisnosti o tome, ja ću sigurno postati smirenija i sretnija. U tom je trenutku zamijetila fazana na grani iznad svoje glave. Kad ga je pogledala, poletio je prema zapadnom dijelu šume. Anica je bila sigurna da joj se fazan nasmijao. Nastavila je sjediti ispod drva, duboko dirnuta tim kratkim, dojmljivim iskustvom. Njena tiha kontemplacija bila je prekinuta riječima vodiča koji je grupi najavio nastavak šetnje šumom. Davor je bio presretan i jako uzbuđen jer je prvi put u životu vidio mnogo različitih životinja. Grupa je nastavila šetati šumom do kasnog poslijepodneva. Anica je razmijenila nekoliko riječi s izvršnim direktorom korporacije Ivanom, ali on nije bio previše razgovorljiv, što je za njega bilo neuobičajeno. Izgledalo je kao da su svi članovi grupe duboko ganuti onime što su doživjeli u šumi. Iako vidno sretan, Davor je bio i jako umoran, pa je zaspao odmah po dolasku u autobus. Kada su stigli kući, Anica je presvukla Davora i smjestila ga u krevet. I ona je bila umorna, ali njen je bio svjež i opušten. Nazvala je Nikolu, koji je bio vrlo znatiželjan u vezi s detaljima izleta. Riječima koje su dolazile direktno iz srca, Anica je Nikoli prenosila najdublje značenje današnjeg iskustva u šumi. Te noći njezin je san bio potpuno miran i opušten. Nedjeljno jutro dovelo je na jezero 100 različitih životinja. Ptice su pomagale u koordinaciji. Grupa za čišćenje jezera svakim je danom postajala sve veća. Posljedice njihovog rada nisu još bile jasno vidljive, ali zadivljujuće je bilo promatrati njihov entuzijazam i sigurnost u pozitivan ishod započetog posla. Jedan izvor je odčepljen, uzviknuo je majmun s oduševljenjem, nakon što su slon, njegovi rođaci i medvjeđa obitelj pomakli ogroman blok armiranog betona s dna korita jezera. Jedan od mnogih izvora sramežljivo je ponudio nekoliko kapljica nektara. Tih nekoliko sitnih kapljica bilo je uzrok ogromne nade. Za svaku kapljicu slon je pustio jednu suzu.
Zec je želio vidjeti što se događa i skočio na slonova leđa. Svi su bili jako sretni, čak je i lisica priznala da je fazan bio u pravu. Napokon su sve životinje dobile direktno iskustvo aktivnosti motiviranih ljubavlju i suosjećanjem. Bio je to samo početak. Svi su željeli podijeliti ovaj trenutak s fazanom, ali nisu ga mogli pronaći. Bilo je već kasno poslijepodne i većina životinja završila je posao za taj dan. Slon, majmun i zec također su krenuli kući. Nitko od njih, niti u najsmjelijoj mašti, nije očekivao iznenađenje koje im se spremalo. Kad su došli svako svojoj kući, članovi njihovih obitelji od zadivljenosti nisu bili sposobni govoriti. Kamenčići koje su donijeli s vrha planine pretvorili su se u dijamante, voće, cvijeće, svježi nektar i blještave zlatne ukrase. Broj dijamanata bio je identičan broju kamenčića koje su donijeli. Članovi njihovih obitelji mislili su da je to san. Nisu bili spremni za takvo obilje i samo su stajali i promatrali s divljenjem. Njihovo je srce bilo nasmijano. Prva misao u umovima slona, majmuna i zeca bio je njihov dragocjeni prijatelj, fazan, i njegove riječi i prisutnost u njihovim životima. Koliko im se život promijenio od kada smo ga upoznali. Koliko se u tom istom razdoblju promijenio život naših obitelji i šume. I kao što im je fazan najavio na vrhu planine, bili su ugodno iznenađeni. Već u idućem trenutku bili su pomalo tužni što nisu uzeli više kamenčića, ali uskoro nakon toga postali su i jako znatiželjni glede svoje budućnosti, jer prije nego što je u njihov život došao fazan, većinu iskustava i drugih životinja doživljavali su kao nešto nevažno, obično i nepretjerano vrijedno. U ovisnosti o kamenčićima, sada su iskušavali dijamante. Esencija fazanove poruke nisu bili dijamanti, zlato, voće i cvijeće. Esencija fazanove poruke bila je: moguće je. Ako se kamenčići mogu pretvoriti u dijamante, smeće se može pretvoriti u nektar. I zato su prijatelji postali inspirirani i znatiželjni o načinima kako će njihova novo otkrivena mudrost donijeti više sreće, mira, harmonije u njihove živote i živote bića koja poznaju. Ali i u živote onih bića koja još ne poznaju. Sva radost koju su sada iskušavali postala je moguća samo zbog prakse, ljubavi i suosjećanja. Istovremeno, fazan je slobodno letio iznad šume i mislio: neizmjerno sam sretan, jer radim najbolje što mogu, s iskrenom i čistom motivacijom dobrobiti za sva živa bića. Jedini je razlog zbog kojega letim taj da mogu vidjeti gdje i kako najviše biti od koristi za druge. Kamo god idem, ne dopuštam da moj bude nesretan. Zbog toga nisam prijatelj s ljutnjom, ljubomorom, dvoumljenjem, pohlepom i bahatošću. Prijateljujem samo s ljubavlju, suosjećanjem i mudrošću. U tuđoj sreći pronalazim veliku radost. Ovo je najbolje razdoblje moga života. Kad god pogledam jezero, šumu, kraljevstvo i sva živa bića, pomislim da na ovom svijetu ne postoji niko sretniji od mene. Istovremeno svim bićima poželim da se osjećaju isto tako. Ovo je kraj poglavlja 7.1. Put. U idućem videu slijedi poglavlje 8. Koncert krošnji.